s čitanjem Zoran Sova, naš prvi dopredsjednik udruge iz Las Vegasa. Zorane. Dobro večer svima. Ako nemate šta raditi, dođite u Las Vegas. Od gnijezda do zvijezda. Moram skinuti naočale. Kako je do sada sama ni mirisati ne može, dok zvučne slike života poniru u dubine beskrajne. Moliš se za dušu rastopljenih snova, jer u dubini osjećaja izvire potok života. I pitaš se gdje odošle svi oni sati, kad živjela nisi ni u snu ni na javi. Znuje li ti se oči u suton ili u zoru, dok trčiš za sjenom umjesto za ljepotom, gubiš sebe smatrajući životom. Zagrebat ćeš noktima za izgubljenim nadama i rado bi žabljim stilom skakala do zvijezda, da sastaviš izgubljene komadiće sebe, a ne ideš dalje od vlastitog gnijezda. I nikad nećeš shvatiti da se bez patnje ne može voljeti. Hvala. Toliko sam uzbuđen. Ima nas više.